Priča o kamenu temeljcu počinje s ovim čovjekom, a nastavlja se sa svima nama, ljudima koji smo zajedno s njim okrenuli pravac ove zemlje i zato mu vjerujemo, jer on vjeruje nama. Da bismo i dalje u petoj brzini nastavili putem kojim smo krenuli, potrebna je hrabrost, potrebna je odlučnost, potrebna je vjera. Potreban je čovjek koji se ne boji izazova. Čovjek koji uvijek iznova dokazuje kako nam u teškim vremenima treba vođa. Strateg. Državnik. Kako nam treba graditelj koji će znati izgraditi naše snove. Prijatelj naše djece. Čovjek poput tebe i mene. Čovjek koji zna kako ljudi žive. Potreban nam je čovjek. Charles H.B. Smith.